imamo najbolji rating u povijesti Hrvatske, to je BBB sa pozitivnim izgledima. Imali smo izvanrednu turističku sezonu, iznad svih očekivanja, prosječna plaća je sada 7150 kuna, medijalna plaća je preko 6000 kuna, minimalna plaća je 3750 kuna, broj zaposlenih je 1.580.000, to je drugi najveći broj, mislim, 2008. Nezaposlenost je oko 7%. Prema tome, kada gledamo sa aspekta kako smo dali novac za plaće radnika u privatnom sektoru, kako smo olakšali poslodavcima, dakle našim kompanijama, ovih 700.000 radnika, 120.000 poslodavaca, to je 12,6 milijardi kuna samo za plaće, troškovi COVID-a ukupno veći od 40 milijardi kuna, unatoč tome svi su dobili plaće, svi su dobili mirovine, sve funkcionira. Hrvatska koristi svoje sposobnosti i na nacionalnoj razini i osnažuje članstvo u Europskoj uniji. U tom vremenu i nacionalna razvojna strategija ove godine, to je bilo u siječnju, i otvoren LNG terminal, na kojih to smo još zaboravili, to je sve bilo 2021. Dakle, ove godine, dvije noge prema euro, dvije noge prema Schengenu, potpisan ugovor za višenamjenske borbene avione, spojen Pelješki most, ovo je bila jedna izrazito biti uspješna godina. Godina koja je pokazala žilavost, otpornost, stabilnost Hrvatske, cijelog društva, naših gospodarstvenika. Mi smo kao vlada nastojali u tim procesima upravljati na način da što manje budemo intruzivni prema našim građanima u smislu ograničenja zbog COVID-a, a da što više donesemo mjera koje će olakšati, potaknuti ili spasiti radna mjesta i gospodarstvo. I s te strane smo jako zadovoljni. Ono što želimo u idućoj godini je nastavak reforme, pogotovo ovaj socijalni paket, koji smo već izašli, dakle reforma socijalnog sustava, reforma zdravstvenog sustava, nastavak reforme pravosuđa, daljnje mjere za tržište rada, vidite koliko je razgovor već ova dva dana nakon sastanka sa županima o mjeri za samozapošljavanje, koja je u biti oplemenjujuća u odnosu na mjeru koju smo do sada imali. Sjetit ćete se da je maksimum bio 130.000 kuna, sad ga dižemo u određenim djelatnostima na 150.000 kuna, dodatni poticaj oni koji žele koristiti tu mjeru sa svojim poslovnim planom, ići iz urbanih u ruralne sredine, dobit će još 25.000 kuna, oni koji dolaze iz članica Europskog ekonomskog prostora, bili su tamo minimalno dvije godine, radili tamo godinu dana, dobit će poticaj još 50.000 kuna, dakle maksimalan iznos od 200.000 kuna, pratimo te ljude u njihovom poslovnom planu dvije godine. Dosadašnji rezultati tih mjera od 2016. do ove godine, koristilo ih je preko 28.500 ljudi, su biti u ekonomskom smislu, kad se analizira ciklus, izvanredni. Dakle, u kontekstu novaca koji su dati u 2018. i 2019. 85% onih koji su koristili tu mjeru i kad je ona prestala, rade, djeluju na tržištu, osamostalili su se, stali su čvrsto na noge i smatramo da je ta mjera jako dobra. A broj ovolikih reakcija mene učvršćuje u uvjerenju i ne samo dojmu, nego u ispravnosti naše politike da smo donijeli sjajnu mjeru koju će upravno vijeće HZZ-a donijeti sutra do ponedjeljka, ne znam točno koji dan, ali naravno 2-3 rada danas imati.